U današnjoj emisiji Jezik i govor s Maricom Čilaš Mikulić, višom lektoricom na Kroatiku u Centru za hrvatski kao drugi i strani jezik Filozofskog fakulteta u Zagrebu, razgovaramo o deklinaciji nekih muških i ženskih imena u hrvatskom jeziku. Povod je pismo naše čitateljice koje ću pročitati. Moj suprug ima sestru koja se zove Tina i prijatelja koji se zove Tino. Stavila sam nešto u kuvertu i ostavila mu poruku da to odnese Tini. Meni kao primorki bilo je sasvim jasno da to treba odnijeti svojoj sestri. Inače bih napisala Tinu, a on je to uručio svom prijatelju umjesto sestri i tako je skoro došlo do razvoda braka. Profesorice, kako se dekliniraju dvosložna muška imena koja završavaju na no, poput Tino, Tino, Bruno? To su dvosložna muška imena stranoga podrijetla, uglavnom dolazi iz talijanskog jezika i u tu skupinu ulaze i imena Lino, Pino, Nino. Dvosložna muška imena koja završavaju na otvornik, na samoglasnik u hrvatskom jeziku sklanjamo prema dvama sklonidbenim tipovima. Naprimjer, imena Marko, Ranko, Živko, Mirko sklanjamo po A vrsti, dakle kao imenice muškoga roda, pa će Marko u genitivu biti nema Marka, u dativu rekao sam Marku, a u akuzativu vidio sam Marka. I to je prototipična deklinacija imenica A vrste, pa tako i ovih i dvosložnih muških imena. Postoji još jedna skupina dvosložnih muških imena koja završavaju samoglasnikom O, kao što su Mato, Ivo, Frano, Krešo, Lovro. O njih dekliniramo kao imenice E vrste. Znači, u genitivu će biti, na primjer, nema mate. U dativu rekao sam mati i u akuzativu vidio sam matu. Dakle, u ovoj prvoj skupini imena koja sam spomenula kao Marko i Živko, su imena koja prije završnog samoglasnika imaju dva konsonanta i drugo je k. I većina njih ima dugosilazni naglasak. A u drugoj skupini su imena koja imaju dugo uzlazni naglasak na prvome slogu. I sada se vratimo na vaše pitanje. Imena Lino, Dino se u različitim krajevima Hrvatske različito naglašavaju. Ako ih netko naglašava sa dugosilaznim naglaskom na prvom slogu, onda ih sklanja kao imenice A vrste. Ako ih naglašava s dugo uzlaznim naglaskom na prvome slogu, onda ih sklanja kao imenice E vrste. Znači da će u Zagrebu će većina ljudi reći koga čega Dino, koga čega Dine, komu čemu Dini, a ne, dok će recimo u Dalmaciji reći Dino, koga čega Dina, komu čemu Dinu. Tako je. Znači ispravno upravo, jedno i drugo, ovisno da. Samo kako se ime naglašava i gdje smo, u kojem smo dijelu Hrvatske. Tako je, tako je. Ta imena uglavnom se nadjevaju, više se nadjevaju u priobalnim krajevima, priobalnim naseljima u Hrvatskoj i u hrvatskome primorju i zato će primorci deklinirati Dino nema Dina. Znači ispravno i jedno i drugo. Ispravno je i jedno i drugo. Naglasak imena kao i drugi dviju antroponimijskih kategorija nadimaka i prezimena nije zakonski propisan. A kako ćemo onda deklinirati imena Vlaho, Baldo? Ta imena se nadjevaju na samom jugu Hrvatske u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i govornici toga kraja dekliniraju po sklonidbi muškoga roda, dakle kao imenice A vrste. Dakle, ovo je Baldo, genitiv nema Balda. I ta imena također imaju uzlazni naglasak, ali deklinacija je prototipična deklinacija muškoga roda.
Međutim, svi govornici hrvatskog jezika nisu upoznati s tom činjenicom, tako da će mnogi novoštokavski govornici, a tako i u standardnom hrvatskom jeziku, deklinirati po e-vrsti. Znači, ovo je Baldo, nema Balde, rekao sam nešto Baldi. Hrvatske gramatike neke rade mali ustupak prema imenima s toga područja zbog bogate dubrovačke književnosti, tako da dopuštaju zapravo postojanje dviju inačica. Trebalo bi zapravo reći crkva Svetog Vlaha, a ne Svetog Vlaha. Pa ja sam tu za poštovanje tih kulturnih činjenica, osobno bih rekla crkva Svetoga Vlaha. A kako bismo deklinirali muška imena koja završavaju na E, poput Ante, Šime, Stipe? Da, ta imena također imaju dugouzlazni naglasak na prvome slogu. Takva su još i Dane, Mile, Duje. I također ih dekliniramo kao imenice E vrste. Znači, ovo je Ante, nema Ante, rekao sam Anti i vidio sam Antu u akuzativu. Međutim, Ako su to imena kao Pavle ili Đorđe, ta dva imena nemaju dugouzlazni, nego dugosilazni naglasak na prvome slogu i onda dekliniramo kao imenice muškoga roda. Znači, ovo je Pavle i ovo sam dobio od Pavla genitiv. S obzirom da je riječ o osobnim imenima, može li svako svoje ime deklinirati zapravo kako želi, a da to ipak na kraju bude jezično prihvatljivo? Da, tu smo sada na jednoj granici između tog što je ime je svakako jedna, dakle, identifikacijska oznaka i trebamo ime prilagoditi jednom jezičnom sustavu, kao što je standardni jezik. U svakom slučaju, naglasak imena se treba poštovati. Tako imamo žensko ime, na primjer, ako nositelj imena kaže da se zove, ili nositeljica imena kaže da se zove Zrinka, mi doista moramo izgovarati to njezino ime Zrinka. Ako kaže ta osoba da se zove Zrinka, mi bismo to ime trebali tako isto naglašavati. Dakle, naglasak je nešto što doista trebamo poštovati. Neki se ljudi neće niti odazvati ako njihovo ime pogrešno naglasite. Međutim, što se tiče morfologije, odnosno sklonidbe, mislim da bismo trebali prema tim imenima postupati, ponašati se kao što se ponašamo i prema stranim imenima koja ulaze u hrvatski jezik. Dakle, mi ih morfološki prilagođavamo tom standardnom sustavu. Naprimjer, Wolfgang Amadeus Mozart moramo deklinirati i moram reći u akuzativu slušala sam skladbu Wolfganga Amadeusa Mozarta. Šta je sa ženskim imenima koja završavaju na suglasnik? Kako se, na primjer, dekliniraju imena Nives, Ines, Doris, Carmen? Da. Ženska imena koja završavaju na suglasnik su stranog podrijetla i njih u hrvatskom jeziku ne dekliniramo. Znači, nema Nives, rekao sam nešto Nives, vidio sam Nives. Dakle, u genitivu, dativu i akuzativu ne dobivaju morfeme. U svim padežima, znači, zvuče isto. Isto. Profesorice, hvala vam na odgovorima. Dragi gledatelji, pišite nam i dalje. Naša mail adresa je jezikigovor@hanzamedia.hr. To će možda biti tema jedne od sljedećih emisija. Lijepi pozdrav.